Fieston. Pozdravljamo prvu svjetsko vječe, to je Barakar, the man with the flag. Come on! Roditelja, stižu nam roditelji naših mladaca, roditelji mlade naše, Branka i Ivan Sabolić, gospođa, gospodin Sabolić, izvolite veliki pljesak, nakon njih odmah, gospođa Sonja i Darko Branišić, veliki pljesak. Come on! We've come too far. Svi smo se lijepo skupili tu i sad idemo dalje. Svaki put mora pljesak biti još jači jer smo se dogovorili. Idemo za kumove, samo da pročitamo. Idemo kumovi mlade, Lana, Lani Kovačević, Danija Brazin, kumovi podoženje, Marko i Darija, veliki pljesak. Ajmo, Fordek, za naše kumove. A ti su pobijeli kumovi, ne tu, ne tu. Sad ćete već tu, a? A dobro. I sada velikim pljeskom idemo još jednom nazdraviti i pozdraviti i čestitati našim dragim mladencima na ulasku u zajednički život. Veliki, veliki pljesak za Petru i Nikolu. I zovemo naše drage domaćine da nas opskrbe sa pićem. Uzmite svi ostali čaše ruke jer ćemo malo nazdraviti. I čaše bi trebale biti pune ako je moguće. Yeah. Živjeli naši dragi mladenci i čestitke još jednom dok se piće priprema. Idemo dignuti čašu u zrak i reći ćemo zajedno. Živjeli mladenci! Congratulations! Cheers! Kad se lijepo fotkamo, kumovi, svi na lijepo na sva mjesta. Mladenci i kumovi idu kao mladenačkom stolu, prekrasno mi za vas. A ovi ostali